Dobrodošli na moj kanal. Evo danas se nalazim u manastiru Stuplje, ovdje u Gornjim Vijačanima. Mislim da to je dio opštine Čelinac. Vidjet ćete jako lijepi manastir. Inače, on je isto zadužbina kralja Dragutina iz 13. vijeka, a prvi put se pominje u 15. vijeku. Vidjet ćete, jako lijep manastir, snimit ću vam to sve. Uživajte. Jako lijepi i ovi konaci. Ovdje ima i česma.
Pogledajte kako je manastir ovdje u ovom lijepom prirodnom ambijentu, okolo sve šuma. To bi bilo to ovdje iz manastira Stuplje, stvarno lijep manastir, stvarno treba doći i posjetiti, još je u izgradnji, bit će to još ljepše. Ništa, nadam se da vam se video svideo, pozdrav!